Kako onda komentirate ove najave vukovarskog gradonačelnika oko ljudi koji će predvoditi kolonu 18.11. i najave da ne poštujete pozitivne dolazite? Svi oni kojima je Hrvatska u srcu, svi oni koji se žele istinski pokloniti žrtvi Vukovara, bez obzira kojoj ratnoj postrojbi pripadali, svi hrvatski branitelji od HOS-a, od specijalne policije do gardijskih brigada koji su sudjelovali u obrani Hrvatske i Vukovara su u Vukovar dobrodošli. Znači Vukovar je iznad dnevne politike, iznad svih nas političara i on je svetinja. Mi svi drugi smo prolazni, a Vukovar je bio i ostaće simbol obrane i stvaranja Hrvatske države. Je li vam ovo neki način skupljanja možda predizbornih poena, ponovno dijeljenja, ove najave gradonačelnika? To pitate gradonačelnika. Pa kako vama to izgleda? Čuli smo gospodina Grbina koji sam kaže da je ovo politikanstvo. Smatram da dani sjećanja žrtve Vukovara treba biti dani hrvatskog jedinstva. Uvijek su tako bili i ne treba nam nikakvo dijeljenje. Znači, apsolutno nikakvo dijeljenje nam ne treba. Je li tu kolega Penava htio nešto politički profitirati, to morate... Ko ovdje u ovom slučaju dijeli sa rečenicom onaj ko ne poštuje HOS-a, ne mora dobrodošli? Ja smatram da su Vukovar svi oni koji se žele pokloniti žrtvi Vukovara dobrodošli, bez obzira koje ratne postrojbe pripadali. A što se tiče, bez obzira na ratne postrojbe, ovima kojima je iz političkog svijeta i javnosti sporan eventualno HOS, nemate problem mislim da oni dođu? Pa ja mislim da nikome tko istinski se želi pokloniti žrtvi Vukovara, amblem HOS-a kao jedne od ratnih postrojbi ne može smetati. A nekima smeta. A to morate opet njih. Evo, pa ja ovo govorim kao Vukovarac, znači ja samo smatram da stvarno da je to mi je najbitnija poruka. Vukovar je iznad dnevne politike, iznad svakog političara. Znači, i nitko nema pravo, niti ja, niti bilo tko drugi, privatizirati Vukovar. Vukovar će biti i ostati uvijek simbol obrane Hrvatske države, a svi koji se istinski žele pokloniti Hrvatskoj državi i Hrvatskoj žrtvi u Vukovaru su naravno dobrodošli. Onda se ne složete s porukom gospodina Penava. Ja sam rekao ono što ja mislim. Smatrate li da gospodin Penava privatizira? To morate njega pitati. Ja pitam vas što vi mislite. Sad ste rekli da niko to ne smije raditi. Ne, ja smatram da je Vukovar iza svih, znači, pa iza svih političara.